Izvolite se javiti do kraja emisije. Gospodine Periš, vi ste se htjeli kratko reagiranje ili, tu se to kaže, replika na profesora Polića. Izvolite. Halo? Čujete me, magistre Periš? Ne čujete? Dobro. Sposobite, gospodine Zrišak, vi ste htjeli isključiti. Ja bih samo rekao malo za taj europski kontekst. Dobro. Dakle, ono što ja znam i koliko poznam stvari, dakle, uvođenje nekog alternativnog religijske kulture nema nikakve veze sa našim ulaskom u Europu, Europsku uniju. Ne može biti, po meni to jednostavno ne može biti, jer postoje toliko različiti modeli da tu Europska unija nema nikakvog zajedničkog stajališta. Postoje međutim neke preporuke Vijeća Europe koje govore o važnosti učenja o religijama i važnosti učenja povijesti religija i poznavanja različitih religija. Dakle, koji inzistiraju na toj pluralističkom obrazovanju o različitim religijama i smatraju to važnim. Dakle, postoje neke preporuke Vijeća Europe u tom smislu i tu se čak pokazuje onda recimo model Francuske koji ne samo da nema nikakvog vjeronauka u školama, nego Francuska ima jedan vrlo striktnu odvojenost države od crkve, da je čak i u drugim predmetima religija ima vrlo malo ili gotovo nema ništa, pa se onda govori o takozvanoj religijskoj nepismenosti i nepoznavanju mnogih činjenica iz povijesti, kulture, graditeljstva. Dakle, preporuka je da se uči o religijama, ali nema nikakvog modela i nema nikakvog pritiska, barem koliko ja znam i koliko... Dobro, hvala, profesor Mišiću. Pa baš samo kratko što je profesor Zrinčak rekao, postoji jedna velika religijska nepismenost. Čak i ljudi vlastitu religiju ne poznaju dovoljno, a pogotovo druge. I upravo tu vidim važnost uvođenja religijske kulture, da se pojača i poboljša ta religijska pismenost, kako je profesor rekao. Dobro. Profesore Periš, prije sam vas bio pozvao, pa me niste čuli, odnosno nismo se čuli. Vi ste želi uključiti, replicirati profesoru Poliću, jel? Izvolite. Pa nisam, žao mi je, nisam čuo, samo sam čuo kada je rekao da učiteljice predaju, tu postoji mogućnost u nekim zemljama dvopredmetnog studija. Dobro. Koje, kada završe učiteljsku akademiju i zajedno teologiju, dakle paralelni studij, i takvih slučajeva ima, ali ne može se reći da i u tim slučajevima crkva nema određene ingerencije nad takvim predmetom. Dobro, hvala lijepa. Imamo prve gledatelje, dobar dan, dobrodošli u Ekumenu, da čujemo. Dobar dan. Izvolite, gospođo. Ja vas sve lijepo pozdravljam. Hvala. Evo, ja sam jedan roditelj koji je za to da se uvede religijska kultura, jer mislim da su djeca u školi doista opterećena, sad imaju vjeronauk koji je čisto opredjeljenje. Mislim da vjeronauk treba biti stvar crkve, da dijete treba ići u crkvu na vjeronauk, a u školi da bi trebao učiti o svim ostalim religijama, da stekne neka osnovna znanja i poštovanje prema drugim vjerama. Hvala vam lijepa, gospođo, vrlo ste korektni. Hvala vam lijepa na i pitanju, zapravo i odgovor. Odgovorila sama, je li tako, profesor Polić? Nema se posebno dodati? Ne, ja jedino što mogu reći, bilo bi besmisleno uvoditi, da tako kažem, još jedan predmet koji bi bio drugi vjeronauk, pa da imamo izbor između vjeronauka i vjeronauka. To onda više nije... Profesore Mišiću, je li to tako ili nije? Ja se svakako s gospođom ne bi složio da bi trebalo vjeronauk isključiti škole, da pače. Njega treba podržavati, osmišljavati i razvijati. Ovo je, kao što se stalno kaže, alternativa. A kao što profesor Polić kaže, ne možemo uvoditi još dodatne predmete. Ili jedno, ili drugo. Dobro, gospodine Periš, čuli ste i ovo pitanje i vi? Ja ponavljam da vjeronauk u školi doista upoznaje druge religije i vjere i dakle on nije isključivo crkveni vjeronauk, nešto što se događa u župama i crkvi je sasvim drugo, dakle uvođenje u molitveni život, liturgijski, što se u školi ne događa. Naš vjeronauk doista ima puno opće ljudskih, antropoloških i osobito međureligijskih ekumenskih sadržaja. Dobro, hvala vam lijepa. Imamo za kraj, još će se uključiti možda nekog gledatelja, ekumenski jedan blok, ekumensko pitanje koje znači širi religijsku kulturu, osobito ekumensku i dijalog. Na prošlo pitanje odgovor, na prošlo pitanje po kojem kalendaru kršćani zapada slave Božić, a po kojem kršćani istoka, odgovor je kršćani zapada slave po Gregorijanskom kalendaru 25.12. kršćani istoka ili pravoslavni po Julijanskom kalendaru 7. siječnja. Pa knjigu Leksikon hrvatske književnosti djela, čiji je izdavač školska knjiga,
dobiva Fran Dremil, Primorska 3C Rijeka. Čestitamo, a ujedno zahvaljujemo i predsjednik uprave na ovako vrijednom daru najznačajnijega dijela ovoj godini školske knjige. Drugo, knjigu Oaza svetosti crkva Svetog Leopolda Bogdana Mandića, Melbourne, u Australiji, dobiva dakle Dara Stefanovski, Razvor 19 Kumrovec. I knjigu Baština koja obavezuje napisao je kardinal Bozanić iz Zavačkog koncila i KS, dobiva Zvonko Tomac, naselje Tušme 41 Duga Resa. Čestitamo dobitnicima i svima onima koji su nam čestitali Božić i podržavaju ekumenizam, odnosno i ovu emisiju Ekumena. A mi idemo prema završnim mislima početnih teza, dakle religijska kultura. Dakle, oprostite, upozoravaju me, nisam najavio novo ekumensko pitanje, a glasi: koliko Srpska pravoslavna crkva u Hrvatskoj ima eparhija ili biskupija? To će biti zanimljivo, koliko poznamo to područje, a odgovore slati do kraja mjeseca, odnosno do 28. siječnja na Prisavlje 3 za ekumenu. Molim vas, završne su misli, profesore Mišiću, izvolite, dakle, i religijska kultura i vjeronauk u javnim školama. Je li vi zastupate? Ja zastupam jedno i drugo, da kako vjeronauk, već smo toliko puta rekli, ima svoje mjesto. Religijsku kulturu vidim kao jednu novu šansu. Bilo bi mi žao da za 10 godina kažemo i zaključimo da smo tu šansu propustili. Hvala lijepa. Magistre Perišu, pola minuta, izvolite. Evo, mogu reći, ja isto pozdravljam alternativu, nisam protiv toga predmeta, ali mislim da će ga biti vrlo teško ostvariti konkretno na didaktičkoj, metodičkoj razini, da će biti vrlo teško pronaći adekvatne nastavnike koji će doista biti neutralni, indiferentni, jer to uopće moguće, o tome nismo razgovarali, ali vjerujem ako se uvede ovaj predmet, to je samo jedan dodatni izazov za konfesionalni katolički vjeronauk da još zdušnije radimo i na našim programima i na udžbenicima i osobito na stručnoj formaciji katoličkih vjeroučitelja, jer ćemo dobiti jednu dobru sadržajnu konkurenciju i sigurno da će vjeronauk dobiti još više na kvaliteti ako postoji ta jedna sadržajna alternativa. Hvala lijepa, profesore Poliću. Kultura, da, ja bih iskoristio ovo što je rekao kolega Periš. On naglašava problem indiferentnosti, objektivnosti i tako dalje kada je riječ o različitim kulturama. A s druge strane nam pak kolega sugerira da u katoličkom vjeronauku se dovoljno govori i upoznaju ostale religije. To jedno s drugim naprosto ne ide, jer ako je ovdje problem objektivnosti, onda sasvim sigurno u jednom katoličkom vjeronauku teško da možemo očekivati tu objektivnost koju kolega traži. Dobro, gospodine Zrišak, za kulturu nauku školama. Jednu rečenicu, molim vas. Ne, dopustite, ne bih uopće tako odgovorio, nego bih upozorio na nešto. Postoji jedan dokument Europske unije koji se zove dokument o dobroj vladavini, koji jako dobro definira kako se vodi javna rasprava, koji su elementi moraju biti zadovoljeni, ko se mora biti uključen u javnu raspravu. Ja bih pozvao našu vlast i naše odgovorno ministarstvo neka pogleda taj dokument i neka se zaista povede jedna dijaloška, otvorena rasprava i da dođe do dobroga rješenja, jer ćemo onda zaista... Hvala vam, dragi gosti, i vama, gospodine Periš, u Čisto studiju, što ste sudjelovali u ekumeni. Želim vam svima sretnu novu godinu, a najavljujem ekumenu za kraj siječnja, dakle 28.1. Do tada svako dobro vam želim, moje poštovanje.